Macu. Pa zašto nam to tužilac ne da i to čekamo godinama? Dakle, postupak protiv Harača se vodio bez naredbe, to je nemoguće. Dakle, očigledno imaju razlog, to nismo dobili. Tražili smo od vas razdvajanje postupka. Ne znamo kako je razdvojen postupak u odnosu na Haračića. Nemojte mi sad te detalje. Pa ne, niste detalje nam dali. Evo, sad ću vam ja dati odgovor na ova vaša pitanja, s obzirom da sam vam dao riječ prije nego što sam ja uradio ovo što smo uradili. Dakle, mislim, ja bih volio napokon... Izvolite sjesti, napokon kolega, da zašutimo ovoj temi. Ne možete vi zašuti, vi radite svoj pa posao. Dobro. Izvolite sjesti. Izvinjavam se, samo jedna rečenica na kraju. Prošli put ste rekli Izvolite sjesti. Rekli ste da neku kritiku trpite kao predsjednik vijeća, nije jasno od koga. Izvolite sjesti. I nemojte dozvoliti da vam više dva puta moram ili tri ponavljati kad vam nešto kažem. Molim vas. Prije svega dajem vam do znanja da sud u smislu člana 317 stav 2 Zakona o krivičnom postupku sve izvedene dokaze iz prvostepenog postupka prihvata kao dokaznu građu u ovom predmetu, s tim što će sve dokaze koje sud bude cijenio u postupku donošenja odluke cijeniti zakonitost, relevantnost i autentičnost, kako se uvijek i radi u takvim slučajima. Pratite i dalje Obeninfo. Slijedi Vox Populi. Mimo, izvoli. Hvala lijepa, poštovanje, dragi gledalci Vox Populi u televiziji OBN. Uvijek kada se formiraju nove vlasti na različitim nivoima u ovoj zemlji, slijedi i naša nada da će biti bolje. Koliko god bili skeptici, uvijek u čovjeku tinja ona iskra, mora biti bolje. To nam je valjda u habitusu da se nadamo i vjerujemo. Novi je federalni ministar rada i socijalne politike Milan Mandilović potvrdio u intervjuu za Oslobođenje kako od službenika tog ministarstva zatražio da se izjasne ima li među članovima upravnih i nadzornih odbora njihovih bližih rođaka. Prvi je potez ministra Mandilovića nedvojbeno za svaku pohvalu, ali riječi su jedno, a djela drugo. Tačnije, pitanje je koliko će dr. Mandilović i njemu slični, koji nedvosmisleno imaju želju da naprave pomake, iste biti u prilici i mogućnosti da napokon i nešto urade po tom pitanju. Nakon strašnih godina u kojima je pozapošljavano toliko rođaka i zemljaka da se čovjek jednostavno pita koliko imate rodbine, kao da imamo nekoliko desetina miliona stanovnika. No, tek treba vidjeti kako će se nositi, primjer radi Mandilovića, mnogobrojnim članovima porodice, familije, svog najbližeg saradnika Fehima Bekana. Tom dugogodišnjem sekretaru Ministarstva rada i socijalne politike Federacije Bosne i Hercegovine u OBN-ovim osvrtima na nepravilnosti pisali smo u nekoliko navrata. Na istog je reagovala i Slobodna Bosna nedavno. E sad, krucijalno pitanje je koliko će Mandilović slični njemu koji žele da bar smanje nepotizam u našim redovima čitati ono što novinari pišu i govore i voditi se istim jer im je to prava i čista vodilja. I koliko će imati snage i dozvole od ozgo da riječi pretvori u djela. A priliku ima, kao što rekao, u svom ministarstvu, bez premca, rekorder, po broju najbližih srodnika koje je zaposlio u državnu službu ili rasporedio po nadzornim i upravnim odborima, je upravo spomenuti Fehim Bekan. Njegova kćerka Elma Kamerić je predsjednica nadzornog odbora Zavoda za zbrinjavanje mentalno invalidnih osoba Drin Fojenca, dok u nadzornom odboru Zavoda za vaspitanje muške djece i omladine u Sarajevu sjedi Samira Zeba, kćerka Bekamovog brata. Jedan i drugi zavod djeluju pod ingerencijama Ministarstva rada i socijalne politike Federacije BiH. Samirina sestra Indira Dujmović je opet zaposlena u Federalnom ministarstvu rada i socijalne politike kao referentica i neizostavna je članica gotovo svih komisija. A radna je kolegica još jedna rodica, Zarifa Stovrag, inače sestrična Fehima Bekan. U nepune 4 godine, koliko je bio predsjednik Upravnog odbora Federalnog fonda za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje invalida, gospodin Fehim Bekan je uspio zaposliti svoju pastorku Alisu Čedić na popis 15 uposlenika tog fonda, čim bi se dosadašnjim radom uskoro trebala pozabaviti policija. Također se nalazi i Mensura Vreto, supruga Bekanovog rođaka. Da je tajnik Ministarstva rada, socijalne politike na vrijeme zbrinuo je buduće članove familije, potvrđuje zaposlenje Selme Fazlić, navodno zaručnice Bekanovog bratića. Sve su ovo primjeri na kojima može početi da djeluje novi ministar Mandilović. Pa tako da i mi počnemo nešto lijepo pisati o djelima, a ne samo najavama, koje se opet ponavljam za svaku pohvalu, ali dajte nam djela. Vraćamo se ove Ninfu. Hvala Mimo. A sa jučerašnjih 3000 smrtno stradalih u razornim zemljotresima u Nepalu, brojka se danas popela na skoro 4000. Na terenu borbe za pronalazak preživjelih i dalje traju. Evo kako iz zraka izgledaju dijelovi ove zemlje u epicentru zemljotresa.
Broj stradalih i dalje raste. Posljednji izvještaji govore da se brojka kreće oko 4000 stradalih, na hiljade i hiljade domova razrušeno. U jednom takvom razorenom gradskom naselju Katmandua, Shobha Bhagwati, danas su spasivačke ekipe očajno pokušavale doći do 30 osoba za koje se vjeruje da su zarobljeni u ruševinama zgrada. Amir je izgubio članove porodice, a njihova tijela pronašao je ispod ruševina. Spasioci su izvukli tijela 4 člana moje porodice. Sada su u mrtvačnici. Teško mi je, mnogo mi je teško. Sa druge strane, pokazala se uspješnim akcija turskih spasilačkih timova koji su izvukli preživjelog koji je bio zatrpan u ruševinama. Njegovo zdravstveno stanje i dalje je nepoznato, ali su mediji izvijestili da je nakon izvlačenja bio svjestan. Danas se oglasio UNICEF tvrdeći da oko milion djece treba hitnu humanitarnu pomoć. Mobilizovani su timovi, a u Katmandu UNICEF će poslati 2 teretna aviona sa 120 tona humanitarne pomoći, među kojima su lijekovi, šatori i pokrivači. Iz Kine je danas poslato 20.000 šatora. Donirat ćemo 2.000 šatora u koji se može smjestiti od 10 do 12.000 ljudi. Spasivački timovi daju nadljudske napore kako bi došli do eventualnih preživjeli. Izvukli smo 13 tijela iz ove ruševine i spasili 6 ljudi. Mislim da se unutra nalazi još 13 ili 14 tijela. Organizacija UN-a procjenjuje da će za potpunu obnovu Nepala biti potrebno izdvojiti 5 milijardi američkih dolara. Nezapamćena oluja odnosila je sinoć u Pakistanu krovove sa kuće i rušila stabla i dalekovode. U nevremenu je poginulo 45 ljudi i ozlijeđeno više od 200, objavile su danas vlasti. Vjetar, kiša i grad u nedjelju navečer poremetili su snabdijevanje električnom energijom i telekomunikacije, a oštećeni su i usjevi i infrastruktura, rekao je lokalni dužnosnik Riaz Mehsud. Povrijeđeni su napunili pešaversku glavnu gradsku bolnicu, rekao je bolnički glasnogovornik, a ružno vrijeme i u ponedjeljak natjerao je pakistansku vojsku da otkaže 2 aviona sa humanitarnom pomoći za Nepal. Brzina vjetra na otvorenom bila je veća od 120 km na sat i zbog toga je došlo do tolikog razaranja. U ovoj regiji to je sasvim nov fenomen. Od sinoć pa do sada smo primili 172 ranjenih i 29 mrtvih tijela. U ovom trenutku imamo 26 povrijeđenih ljudi koji su bili primljeni u našu bolnicu i raspoređeni su u različite odjele i pružena im je medicinska pomoć. Oko 6 sati navečer sam došao kući. Tada je počela oluja koja je srušila krov. 5 članova moje porodice su se našli pod ruševinom. Kasnije mi je komšinica došla i pomogla da ih spasimo. Nažalost, 3 djece je umrlo na licu mjesta, a 2 su prevezeni u bolnicu. Pomoć stradalima u potresu bit će dopremljena sutra. Vojska je na putu u grad Pešavar gdje će pomagati u spašavanju, rekao je vojni glasnogovornik. U ovoj regiji još nismo doživjeli takvu oluju i vjetar u ovo doba godine, rekao je Muštak Šah, glavni direktor Pešavarskog meteorološkog ureda. A evo kako nas vrijeme sutra očekuje. Sutra u Bosni i Hercegovini oblačno i nestabilno vrijeme sa kišom i pljuskovima. Grmljavina je moguća prije podne u Hercegovini, a poslije podne u sjevernim područjima Bosne. Vjetar umjerene jačine. Jutarnja temperatura zraka većinom između 7 i 13 stepeni, a najviše dnevna od 16 do 22 stepena. Toliko u OBN-u. Hedi Sport, hvala na pažnji. Doviđenje. Doviđenje.